One koji ovise o lijekovima za kronične bolesti, ali i svima kojima lijekovi zatrebaju, ključan će biti jedan klik. Kreće projekt platforme za lijekove kako bi se mogli pratiti problemi u izdavanju lijekova za pacijente. Detalje ima Martina Bolšec-Oblak. Od ljekarne do ljekarne, tako ponekad izgleda Suzanina potraga za inzulinom bez kojeg s dijagnozom dijabetesa tip 1 ne može živjeti. Mi smo ovisni o njemu i 2 puta mi se dogodilo da ga nije bilo u ljekarnama, gdje sam morala proći sve ljekarne u Zagrebu da dođem do njega ili zvati okolo kod dijabetičara, možda ima neku zalihu, snalazit se, nude nam zamjenske lijekove, što opet nije u našoj terapiji i to sve mijenja, a nama to sve ide na uštrb našeg zdravlja, nažalost. I zato se uvodi alarm za lijekove financiran iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Radi se o uvođenju jednog novog informacijskog sustava ili programa u koji će se slijevati podaci o zalihama lijekova i koji će moći pratiti te zalihe, ali i prevenirati nestašice lijeka. U konačnici cilj tog cijelog projekta je spriječiti nestašicu nekog lijeka. Podatke će u sustavu upisivati svi sudionici, nositelji odobrenja za stavljanje na tržište, ljekarne, trgovine za promet lijekovima, HZZO, HZJZ. Pravilnik propisuje način dostave i dinamiku dostave podataka. Neki moraju dostavljati podatke kvartalno, neki tjedno, tako da će podaci kontinuirano ulaziti u ovaj sustav. No iz Hrvatske udruge poslodavaca smatraju da će ovaj sustav dati informaciju što je korisno, kažu, no ne misle da će to značajno utjecati na nestašicu. Takvi sustavi, nažalost, ne mogu spriječiti nestašicu. Nestašicu možemo spriječiti tako što više proizvodimo lijekova koje nam trebaju. Vi znate da je naš sustav određivanja cijena lijekova i europski takav da cijene lijekova na recept kontinuirano padaju svake godine. U isto vrijeme vidimo sve skuplju proizvodnju lijekova jer svi ulazni troškovi rastu. Iz Halmeda poručuju da trenutačno nije zabilježena ni jedna kritična nestašica lijeka te da postoje zamjenski lijekovi. Razlozi nestašice u većini slučajeva su kašnjenje u proizvodnji, poteškoće u kanalima distribucije lijeka. Ljekarnici će manjak lijeka moći prijaviti jednim klikom. Percepcija šta je nestašica zapravo se razlikuje na razini pacijenta, ljekarnika, industrije, odnosno cijelog sustava. I ono što ovaj sustav novi nudi je to da ćemo mi imati informacije o nestašicama lijekova na razini pacijenta, što je zapravo i za ljekarnike i za pacijente najvažnije. Pravilnik o novoj dostavi podataka u javnoj raspravi je još danas, a puna primjena očekuje se u prvom dijelu 2026. godine.